Dakle, evo, ja bih htjela samo na početku podcrtat da danas u Saboru je očigledno velika žurba da se prisegne od strane novoizabranog glavnog državnog odvjetnika, mada znamo da ne stupa na dužnost još uvijek. Isto tako, činjenica je da će se ova prisega odvijati iza zatvorenih vrata i da se ovdje evidentno radi o tome da je čak i HDZ-u, pa i predsjedniku Sabora jasno da se ne radi o prisegi koja izaziva bilo kakvu vrstu oduševljenja ili podrške od strane velike većine klubova u Saboru. Međutim, današnju prisegu trebamo gledati i sada u kontekstu takozvanog rata koji se događa između Andreja Plenkovića i EPPO-a, koji je on sam započeo, a taj rat je kulminirao juče kada smo vidjeli da je USKOK, možemo reći, potpao pod utjecaj ureda premijera i na njegove eksplicitne zahtjeve, što usmene, a govori se i o pismenima, zatražio zapravo dokumentaciju oko slučaja geodetski kako bi ispitao radili se možda ipak o nadležnosti DORH-a, odnosno USKOK-a. To govori jednu bitnu stvar, a to je da gotovo da i nema više institucije, a kamoli pravosudne institucije, koja je sposobna pružiti otpor političkim pritiscima Andreja Plenkovića. Dakle, sada ih više nemamo. Imamo EPPO. Ali ne možemo to više reći za USKOK, nakon ovog što se dogodilo. Vrlo je jasno da su oni taj potez povukli kao direktan odgovor na pritiske koji su dolazili iz ureda premijera. I od samog premijera, jer je to i javno govorio i od njih tražio. Međutim, ono što je tu ključno je da cilj Andreja Plenkovića nije da se razriješi pitanje nadležnosti. Nije njemu cilj da li će se ili ko će voditi istragu. Njemu je jedini cilj da se kroz pitanje sukoba nadležnosti odgodi zaključenje istrage i eventualna hapšenja bilo Nine Obuljen ili njenih najbližih suradnika, a naravno sve zbog izbora. I nadam se da je to svima sada jasno, nakon što je Koveši to i javno rekla da je to bacanje dimne bombe. Ta dimna bomba ima svoju funkciju, ne samo zamagliti situaciju, nego produžiti situaciju. To je cilj onoga što Andrej Plenković radi. Samim time da političkim pritiskom na DORH i USKOK oko, budimo realni, nekakvog tehničkog pitanja nadležnosti, takvim političkim pritiskom odgađa zapravo završetak istrage i njene moguće ishode, on, po meni, opstruira pravosudni sustav. Izravno i direktno. I tu nema, mislim, takvih primjera smo se nagledali, ali nije tako eksplicitnih i direktnih bilo puno. To moram reći. Da eksplicite premijer dođe na presicu, prozove DORH i USKOK, pošalje im dopis, izvolite, tražite dokumentaciju i da to ovi drugi dan naprave. I time možemo reći da je zapravo zbilja došlo do te situacije da nemamo više gotovo niti jednu slobodnu, autonomnu, neovisnu instituciju koja je sposobna biti otporna na pritiske HDZ-a. I da to, naravno, imamo priliku promijeniti, evo, unutar mjesec, dva, na izborima. Sad kad smo došli do ovog stupnja zarobljavanja institucija, u kojem smo sad, mislim, to ste vidjeli svi sad ovi, juče, danas, sad kad smo došli do tog stupnja, U slučaju da zaista HDZ osvoji vlast, možete samo zamisliti gdje ćemo biti 2028. A vjerujem da niko ne želi tamo biti. Evo, ako ima pitanja...